Nadasve velika i dragocjena obećanja. 11. ožujka. Ali milosrđe Gospodinovo od vječnosti do vječnosti je nad onima koji ga se boje, i njegova pravednost sinovima sinova, takvima koji drže njegov savez i onima koji se spominju njegovih zapovjedi da ih vrše. Psalam 103, 17. i 18. stih. Komentar. Jedno od sužavajućih obilježja ovog puta je da u sadašnje vrijeme nitko nije prihvaćen od Boga osim ako nije sklopio određen savez s Bogom. Ako on ne odabire sklopiti taj savez, on može misliti da je kršćanin, ali ipak nije. U svijetu danas ima 400 milijuna ljudi koje se smatra kršćanima. Međutim, Biblija jasno navodi: hoće li tko za mnom poći, neka se odrekne samoga sebe i neka uzme svoj križ i neka me slijedi. To samo odricanje i nošenje križa je žrtva neophodna za učeništvo u Kristu u sadašnje vrijeme. Mnogi ljudi nisu kršćani jer nisu ušli u savez s Bogom. Nakon što uđemo kroz ta tjesna vrata i uzak put, trebamo nastaviti njima, ne nužno bez poticanja, ne nužno bez pravljenja grešaka. Ako možemo ići tako teturajući, najbolje što možemo, i sa srcima lojalnima Gospodinu, bit će nam dato da sjednemo na njegovo prijestolje, članovi njegove klase nevjeste. Ponovno čitamo tekst. Ali milosrđe Gospodinovo od vječnosti do vječnosti je nad onima koji ga se boje, i njegova pravednost sinovima sinova, takvima koji drže njegov savez i onima koji se spominju njegovih zapovjedi da ih vrše. Psalam 103, 17. i 18. stih.